Ja Abdullaha. Policijski službenici Državne agencije za istrage i zaštitu započeli su danas određene aktivnosti na širem području Bosne i Hercegovine u borbi protiv najsloženijih vidova kriminala. Navedene aktivnosti provode se po naredbama suda Bosne i Hercegovine, a o konačnim rezultatima javnost će biti naknadno informisana. Sa ciljem zaštite interesa dalje istrage u ovom trenutku ne možemo iznositi druge informacije u javnost, poručili su iz SIP-e. Dragan Čović, predsjednik